u ime Veleposlanstva Republike Hrvatske u Austriji sve vas srdačno pozdravljam. Koristim priliku čestitati vodstvu Progijene na svemu što su pridonijeli da Progijena postane jedna od naših najuspješnijih klubova. Malo je društava, udruga, klubova hrvatskih u svijetu koji mogu potvrditi u kontinuitetu tako veliki broj članova i koji svojim predanim radom su postigli da su pozitivno integrirani u domicilno društvo, a da pritom sa hrvatskim predznakom promotori su i hrvatskog identiteta. Moram čestitati roditeljima. Znam da nije uvijek lako djecu svoju voditi na treninge, ali doista čestitam njima na tome da su radili i rade ne samo za sadašnjost i budućnost svoje djece, koji su također promotori Lijepe naše, te se nadam da među pomlatkom će se naći i poneko ko će zaigrati za naše Vatrene. Želim vam ugodnu večer, zabavu, sretan Božić.